Pored kontrole saobraćaja, posebno u okolini škola, pripadnici policije također preventivno djeluju kako bi spriječili prodaju i korišćenje nedozvoljenih supstanci. U posljednjem kvartalu sproveli su oko 40 zapljena droge. To je sve rezultiralo podnošenjem prekršajnih prijava i zakona o sprečavanju zloupotreba droga, gdje moram da naglasim namjerno ovo pričam, gdje su novčane kazne od 300 do 2000 eura ili kazna zatvora do 60 dana. Također, ako neko napravi krivično djelo vezano za narkotike, poput omogućavanja drugom da koristi narkotike, to su već kazne zatvorske od 6 mjeseci do 5 godina. Ako nije stav 2, gdje je još, da kažem, kvalifikovanije djelo, ako neko omogućava maloljetniku ili nekom licu sa posebnim potrebama da koristi narkotike, gdje su kazne od 2 do 12 godina. Đokić je apelovao i na roditelje i obrazovne ustanove da zajedničkim naporima sa službenicima policije upozore djecu na sve moguće posljedice korišćenja nedozvoljenih supstanci. I svi zajedno da mi utičemo na ovu djecu, da kažemo da to ne treba da rade, da ne treba da koriste narkotike, da će im jednog dana možda i ta njihova prekršajna prijava možda zasmetati negdje u životu kad im bude trebalo zaposlenje, na primjer, ili u policiji ili nekom u drugom organu. Zakonska kazna za proizvodnju i prodaju narkotika je od 2 do 12 godina, kaže Đokić, i dodaje da je u posljednja dva mjeseca registrovan rast u broju zapljena nedozvoljenih supstanci i procesuiranih lica.